3 crtice koje smatram važnim o američkim izborima. Prvo, ankete su opet pogriješile i to stravično, dakle za skoro 10%, to vam je nekoliko milijuna glasova koliko su pogriješile. I kad to stavimo u kontekst naših anketa koje su pred parlamentarne izbore popunjavale sve dnevnike nacionalnih televizija, danas ove 3 izborne jedinice, sutra one 3 izborne jedinice i tako dalje, a i naše su pogriješile. Ne znam da li griješe zato jer su podmićene ili jednostavno zato jer ne mogu i ne znaju napraviti točan rezultat, ne ulazim u to, ali griješe. Međutim, one utječu na sve nas, na vas, na mene. Kad gledam i kad kažu ne, ova iz dana u dan je sve ide nizbrdo, ova ima samo 2%, ovo ono, dakle sve na to sve na nas utječe. Zato jedino što vam mogu reći, nemojte gledati to bez obzira koliko vam je zanimljivo u tom trenutku. To utječe na vas, utječe na sve nas, a griješe i one kreiraju javno mišljenje umjesto da ti mediji omoguće predstavljanje programa. Druga crtica koja je malo u sjeni rezultata za predsjednika su rezultati za kongres, znači za zastupnički dom u kongresu u kojem su demokrati imali većinu, imat će i dalje, međutim oni su dobili 5 mjesta manje, a republikanci 11 mjesta više nego su imali u proteklom mandatu. Dakle, uvjetno rečeno situacija ide više u desno nego je bilo u prošlom mandatu, a u Senatu su republikanci imali većinu, izgleda da će ju zadržati, za sad je 50 naprema 46, u 4 mjesta se ponavljaju izbori, se ide u drugi krug 5. siječnja i tamo republikanci imaju većinu, tako da je izvjesno da će republikanci zadržati većinu u Senatu. I treća stvar, ako bismo situaciju podijelili na lijevo-desno, iako to smatram poprilično već besmislenim, ali u tom klasičnom izričaju rekli bismo da su republikanci desno, da su demokrati lijevo. I zanimljivo je slušati komentatore, sve, čak i one lijeve, koji kažu da je Joe Biden desnije od onoga što bi se u Europi nazivao centar. Dakle, u tom, ajde kažemo, potrošenom lijevo-desnom, ali ipak još uvijek razumljivom nekakvom izričaju, demokrati su ponudili kandidata koji je desnije od centra i stoga izvlačim zaključak da nakon što neka zemlja ima stvarnog suverenista na vlasti, više malo kome pada na pamet birati nekog stvarnog ljevičara. I to su demokrati znali, zato su ponudili kandidata koji je, kako kažu kolumnisti, desnije od centra. Slična stvar se događa i u Poljskoj, Mađarskoj, kad su stvarne suverenističke vlade dobile priliku voditi te zemlje, ljevičara tamo gotovo više i nema. Dakle, nikome ne pada na pamet da bi odnosno većini ljudi ne pada na pamet da bi glasali za nekakvu lijevu opciju u Mađarskoj ili Poljskoj, jer jednostavno je tim ljudima tamo predobro. Oni gospodarski imaju strašan rast, jednako kao što je imala Amerika, naravno prije korona krize. Trump je to zaista jako oživio prema mišljenjima svih američko gospodarstvo. Tako evo, moja želja za kraj da se i u Hrvatskoj to nekad dogodi, da narod omogući jednoj stvarnoj suverenističkoj opciji da vodi Hrvatsku bar jedno vrijeme i vjerujem da nakon toga malo kome bi palo na pamet glasati nakon toga za ljevicu ili globaliste, bez obzira bio to SDP ili HDZ.